Neće biti gradnje na zelenoj površini na uglu ulica Tina Ujevića i Dragiše Vasića, rekao banjački gradonačelnik Igor Radojičić prilikom posjete savjetu mjesne zajednice Nova Varoš. Osnovna ideja i nije bila da se gradi stambena zgrada, već da se dobije društveni prostor namijenjen stanovnicima ove mjesne zajednice. Međutim, pošto su građani poslali jasnu poruku da se s tim ne slažu, gradnje jednostavno biti neće, kaže Radojičić. Građani nisu saglasili s tim rješenjem, to je sasvim u redu. Znači, ako je stav građana da ne treba na toj površini da se gradi, mi nemamo nikakav imperativ da se to radi. Ono što je večeras bio i stav savjeta mjesne zajednice, a informisan sam o tom i ranije putem savjeta mjesne zajednice, da je stav građana da ostane ta zelena površina, ona će ostati, znači regulacioni plan se u tom dijelu neće mijenjati. U savjetu mjesne zajednice Nova Varoš su veoma zadovoljni ovakvim ishodom. To je, kažu, stav mještana i treba ga poštovati. Dakle, ono što smo i ranije govorili, savjet mjesne zajednice ima svoj stav i taj stav je da se na ovom prostoru ne gradi nikakva građevina, nego da to ostane zelena površina. Ostaje nam trajni problem gdje smjestiti, dakle, prostore kancelarije mjesne zajednice gdje se mogu okupljati i građani i razna udruženja i svi oni koji, dakle, imaju potrebu da na jednom mjestu mogu da obave neke svoje društveno korisne poslove. Pa to je ono najbitnije što smo mi očekivali, da ove radne posjete, znači da nama gradonačelnik preliminarno potvrdi da naš zahtjev da se ne gradi ne samo ova zelena površina na uglu ulica Tina Ujevića i Dragše Vasića, nego da se zaštite sve zelene površine u Novoj Varoši. Mi imamo problem sa narušavanjem zelenih površina i dugi niz godina se borimo sa tim problemom. Ovdje je sad došlo do jedne nesuglasice, jednog problema. Evo, posjetom gradonačelnika radnoj savjet mjesne zajednice taj problem smo riješili. Stav Igora Radojičića da se ne gradi na ovoj lokaciji uliva optimizam, kažu građanskoj inicijativi Nova Varoš. Ipak oprezni su. Sačekat će zvanični dokument. Gradonačelnik je večeras rekao svoj stav, ali mi ćemo znati da se ovdje ništa neće graditi kada budemo imali pred sobom dokument koji to potvrđuje. Dakle, kada prođe javna rasprava i kada se ova izmjena za interpolaciju objekata društvenog sadržaja odbije. Prilikom posjete Novoj Varoši, gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić zajedno sa predstavnicima savjeta mjesne zajednice obišao je radove na izgradnji novog dječjeg igrališta.